Strane grožđa dogodilo se da imat će svečanu skupštinu općina Čitluk, i onda ne znam tko je mene zovno. Te godine je osnovana općina. Ne znam tko je mene zovno i ja sam došao. I meni je ispomoć bio Nikola Popović, učitelj u Gracu. Ja mislim Nikola Popović, ne griješim. Krupan, lijepi čovjek, krupniji i ljepši od mene, mada sam i ja lijep. I ja sam režirao čitav program. Tamo su na terasi, tu je bilo igralište gore, sad su kuće. Igralište bilo. Veliko igralište, igrali su Gradac i Međugorje utakmice. I ja sam režirao sve, kulturni program, a Cvitković i Radišić su nešto predusali tamo na one tribine, mi komunisti, a vamo je doli bio od onoga Duganđića, Kipić jedan, Bjakšić, kao fol narodni heroj. I navečer je bio kulturna večer, gdje je bilo malo folklora, bilo je ta priredba i pjevanje. Izabrat najbolje pjevača. Prvu nagradu, sjećam se dobro, gramofonsku ploču dobio je Šundo. Danas vodi Šundo Vasi, vozi autobus, ne znam kako mu je ime. Šundi ne znam ime. On je najljepše pjevao. A scenografiju je pravio Pero Boras, nastavnik likovnog odgoja. I u to vrijeme ovi ljudi koji sad kaže mi to osnovali, nije bilo uopće koje za nje čuo, oni se tek rodili. Nisu one osnovali. Netko se sjetio na dan općine i tu nije bilo tada, bio je mali onaj dernek mali kao šetnja kroz ulicu, toga je hodalo se malo, sjelo, popilo. To je bilo 9. mjesec baš kad je berba grožđa, jel? Sad da mi ubiješ mjesec, ne znam. Samo znam da su na fotografijama svi osim mene. Jer sam ja tada dobio političke progone. Rekli su da ja u Čitluku širim međunacionalnu i vjersku netrpeljivost. A u Čitluku sve Hrvati i sve katolici. Sad među kim? Jedini koji je bio je Srbin Vlado Spremo, policajac, i kad bi skala jedan bez ruke iz Čitluka došao u Miće pjevat, ulazi Vlado Spremo, pištol doli, pjevaj s nama. I morao je pjevat svima što je skala zapovjedio. Ali ja sam dobio s potpisima ovdje trojice iz Čitluka, jedan iz Međugorja, jedan iz Virovića, jedan iz Međugorja, jedan iz Čitluka. Kad se otvorila dokumenti, ja u Zadru dobijem to, njihove potpise. I jedan mi nakon rane emisije izjutra pruža ruku i ja velim dođimo. Jesi ti potpisao ono da ja širim? Ne, jesi li? Zakuni se sinom. Sina mi moga nisam, kaže, u redu, evo ti ruku. A drugom sam nalio u kantu vode na glavu. Tako se to s nama, prva generacija intelektualaca nas su gonjali ko paše. Čim si malo bolji, odmah ustaško kopile, inače Hercegovce nas smatraju tako. A 100 puta sam rekao u životu, vratite Hercegovini Hercegovce. Švicarska ne treba. Svi bolnice, fakulteti, svugdje, sve smo mi tamo prvi. Svugdje prvi. Gradimo kuće po gradovima, mi smo svoja sela gdje smo se rodili. Nisu nam dali doći tu uopće. Ne, ni slučajno. Imaš kazamnu na sebi, stigmu neku i... To je bilo strašno. Ako nisi bio u partiji. Oni koji su bili u partiji, oni su imali...